Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Danas je održana druga sjednica Županijske skupštine Brodsko-posavske županije. Kao i uvijek, počela je aktualnim satom na kojem je županu i pročelnicima pitanja postavilo 15 vijećnika. Glavne teme izgradnja osnovne škole Milan Amruš i stanje pregovora o dokapitalizaciji Đuro Đaković grupe. Na dnevnom redu je bilo izvješće o radu župana u prvih 6 mjeseci 2021. godine, ali i izvješće o stanju u proračunu s prijedlogom o polugodišnjem obračunu. Unatoč ovim novonastalim okolnostima, izvještajno razdoblje obilježile su aktivnosti usmjerene na poticanju projekata vezanih u školstvo i obrazovanje, poljoprivredu, malo i srednje poduzetništvo, turizam, zdravstvo i socijalnu skrb, kao i na aktivnosti vezane uz korištenje sredstava iz fondova Europske unije. U travnju ove godine započeli smo provedbu programa dodjele bespovratnih potpora za očuvanje i unapređenje poslovne aktivnosti za mikro i malo subjekte Brodsko-posavske županije, čiji je rad privremeno ili djelimično obustavljen zbog trajanja epidemije bolesti COVID-19 i realizacija istog još uvijek je u tijeku. Pandemija koronavirusa ne jenjava ni u Brodsko-posavskoj županiji, samo za vikend. Županijski nastavni zavod za javno zdravstvo zabilježio je čak 98 novih slučajeva. U Brodskoj bolnici od posljedica zaraze preminule su dvije osobe. Nacionalni podaci govore o 944 slučaja zaraze koronavirusom u zadnja 24 sata, a preminulo je 14 osoba, dok se 95 pacijenata bori za život na respiratoru. Stručnjaci i dalje pozivaju građane da se odazovu na cijepljenje. Rizik od samog cijepljenja ne nadmašuje rizik od toga ako dobijete COVID pa se teško razbolite, tako da moja preporuka svima doslovno da se cijepe, onako kako to kažu i stručna društva. Oni koji imaju određene strahove, nedoumice, uvijek se mogu savjetovati sa svojim liječnikom, jel, i mi smo na kraju tu, imamo tu ambulantu, opću ambulantu, i može ih njihov liječnik uputiti u našu ambulantu da se savjetujemo oko toga ima li nekakav opravdani razlog da se moraju bojati cijepljenja ili ne. Ako treba, pitat ćemo i druge stručnjake, konsultirati literaturu. Jel. Ali generalni je stav i preporuka struke, odnosno svih struka, da se treba cijepiti, da je cijepivo sigurno i učinkovito. Hrvatski zavod za zapošljavanje u suradnji s resornim ministarstvom kontinuirano ulaže u mjere aktivne politike zapošljavanja. U ovoj je godini potrošeno 800 milijuna kuna, dok je na raspolaganju još 400. Najčešće korištene mjere su samozapošljavanje i potpora za očuvanje radnih mjesta. Kako ističu u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, socijalne skrbi i obitelji, cilj je dodatno poticati ulaganja u zelene, odnosno digitalne tehnologije, te povećati kompetencije. Ono što ćemo u budućem vremenu učiniti je implementirati takozvani voucher sustav. Želimo podići razinu kompetencija, želimo podići razinu vještina, odmaknuti se od standardnih zanimanja prema vještinama, jer generacije koje dolaze, koje ulaze na tržištu rada, će imati puno propulzivnije tržište rada, puno više promjena tijekom samog radnog vijeka i moramo ih na to pripremiti. Nogometaši Omladinca protiv Belišća u 9. kolu 3. lige Istok doživjeli su drugi poraz u Gornjoj Vrbi u ovoj sezoni. Nakon Zrinskog iz Jurjevca sada su sva tri boda otišla u Grad Papira, dok je za domaće ovo bio treći uzastopni poraz. Glavni razlog su ozljede koje muče Pavkovićevu momčad, u kojoj nije bilo Josipa Ravlića, Slavena Barišića, Tonija Mrvelja, Darija Radića i Ivana Stojanca. Momčad Omladinca bez tih igrača izgledala je nemoćno i nije bila niti blizu onih izdanja kada su na svom terenu prvo svladali Marsoniju, a onda i Vukovar. S druge strane, aktualni prvaci iz Belišća odigrali su jako dobro, gotovo rutinski, te su već u prvoj polovici prvoga poluvremena stekli dva gola prednosti koja su im donijela sigurnost u nastavku i na kraju pobjedu s 3-0. Svoje prigode domaći nisu realizirali na početku utakmice kod 0-0 i to preko Marija Bačića i Karla Baričevića, jer da jesu, vjerojatno bi se igrala sasvim drugačija utakmica, dok je ovako Belišće zasluženo slavilo. Danas smo ponovo izgubili, mislim da je rezultat malo previsok, iako je Belišće puno kvalitetnija od nas. Napravili smo neke opet početničke greške, dobili golovi, tad se bilo teško vratiti.
Belišu čestitke na sasvim zasluženu pobjedu. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano te i dalje iznad prosječno toplo vrijeme. Vjetar će biti slab do umjeren jugozapadni, najviša dnevna temperatura zraka, uglavnom do 28 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.